Branko Đarko Čanke Čakovčani. Dobroveče i dobrodošli na promociju filma Vladika Putić 30 godina poslije. Na samom početku molim vas da ustanete kako bismo poslušali hrvatski film. Oj, junačka, zemljo mila, neka je vječna slava i hvala. Slava. Još jednom vam svima želim dobrodošlicu u organizatora 3. gardijske brigade Pune Đakovo, a današnja promocija bio je manifestacije Zvonila su zvona katedrale nam. Na samom početku molim vas da pozdravite naše cijenjene i uvažene goste. Molim vas da pozdravite gospodina Marina Mandarića, gradonačelnika grada Đakova i izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora. Gospođu Sonju Ivković, izaslanicu ministra hrvatskih branitelja. Gospođu Ivanu Stanić, pročelnicu upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i hrvatske branitelje Osječko-baranjske županije. Gospođu Mariju Buret, direktoricu turističke zajednice grada Đakova. Pozdravljamo i sve predstavnike udruga proizišlih iz Domovinskog rata i sve civilne udruge. Na samom početku u himnu nam je otpjevala ženska pjevačka skupina Skladovke, a sada će nas počastiti još jednom pjesmom, pa vas molim da ih pozdravite. Slavonijo moj, odi, Slavonijo.
zahvaljujem se Spadnoj Kama na ovoj predivnoj pjesmi, a sada će vas pozdraviti u ime organizatora 3. gardijske brigade Pune, predsjednik Marijan Petar. Životna priča djevojčice u plavom kaputiću bila još snažnije utkana u kolektivnu memoriju iz radionice redatelja i scenarista Jakova Sedlara, upravo uoči obljetnice pada grada heroja prošle godine izašao dokumentarni film Plavi kaputić 30 godina poslije. Danas je među nama trebao biti sam Jakov Sedlar, koji iz objektivnih razloga je spriječen, ali u mislima s nama i šalje nam jedan video, pa evo pogledajmo. Dragi prijatelji, najprije pozdrav svima koji se nalaze večeras ovdje u vašoj lijepoj zgradi. Ja sam negdje iznad Atlantika, idem u Ameriku, idem dogovirati film Razgovor o jedinom susretu kardinala Stepinca i Pita. Žao mi je da večeras nisam s vama i sa Željkom, mojom dragom prijateljicom koju volim i s kojom se družim tamo recimo 96. 97. godine. Plavi kaputić 30 godina poslije, film o Željki, radili smo prošle godine i želja nam je bila da skupimo neka sredstva da bi ona ostavila svoj san i san, ja mislim, svih normalnih ljudi u Hrvatskoj koji vole ovu zemlju, a to je prvi muzej stradanja djece u Domovinskom ratu. Nadam se da će večeras premijera tog lijepo, uvjeren sam, znam koliko ste domoljubi, znam koliko volite ovakve priče i koliko volite Željku, jer tu se ne može nego ne voljeti. I do nekog drugog viđenja, jer iskreno volim doći u Đakovo i iskreno žao mi je večeras nisam s vama, ali eto, puti Božji su razni, uživajte u večerašnjoj večeri, uživajte druženo sa Željkom, neka vas Bog čuva, pusa.
Film je nastao iz tri razloga. Ponajprije iz prijateljstva i poštovanja prema Željki Jurić i svemu što su ona i njezina obitelj prošli u zadnjih 30 godina. Potom iz ljubavi prema Vukovaru i Hrvatskoj, a treći razlog moj inat prema žalosnoj činjenici da se recimo HAVC nije sjetio 30. obljetnice pada Vukovara i nije financirao nijedan film s tematikom vezano za tu obljetnicu. Vrlo sam vezan u Željku i činilo mi se da bi njezina priča mogla biti zanimljiva u ovoj prigodi, jer to nije samo priča o njoj. To je priča i o onome što danas živimo u Lijepoj našoj, kazao je Jakov Sedlar, koji za film Plavi kaputić 30 godina poslije opet nije dobio financijsku pomoć države. Stoga se snalazi sam, uz veliku pomoć pokrovitelja poput Davora Šukera i Đoaš Imunića, koji su između ostalih pomogli snimanje filma o Željki Jurić. A njeno uplakano lice, zahvaljujući snimci BBC-a, obišlo je cijeli svijet. Željka Jurić bila je 6-godišnja djevojčica koja u plavom kaputiću pogleda zamuđenog suzama u apokaliptičnoj sceni koračala porušenim i spaljenim Vukovarom u koloni 19. studenog 1991. I 30 godina kasnije, ona je jedan od najsnažnijih simbola vukovarske kalvarije, lice dobro poznato u hrvatskoj javnosti. Mediji su pratili njezino odrastanje, transformacije iz djevojčice u ženu, pratili su njezino vjenčanje s vukovarskim braniteljem Lukom Mitrovićem, 70%-nim invalidom Domovinskog rata, kao i koračanje u koloni sjećanja uz generale Gotovinu, Markača i Čermaka. A nama je izuzetna čast i zadovoljstvo što danas s nama i sama Željka Jurić Mitrović, pa vas molim da je pozdravite jednim velikim pljeskom. A sada se udobno smjestite i pogledajmo zajedno film Plavi kaputić 30 godina poslije. I samo jedna napomena, nakon što završi film, ostanite sjediti jer nije gotov program, još nešto kratko imamo i nakon toga. Uživajte. Što mi je ostala iz djetinjstva, to je slika koja je snimljena na Veleprometu kad ga zalazim iz Ukora. Mala prva Hercegovka, Petrograda, ali mi uvijek rekao, ono nek se nam kaže djevojčica, plava djevojcu, plan kaputiću, recimo to je ljudna poznata, to je simbol svega. Ja bi to emotivni nekako opisivanju kao osobu, nego recimo ljudi koji su gledali sa strane. Ipak je ona, jedan dio i moj života, ja njeno, mama i otac mi je dali ime po meni, ja sam bio tada na služenju onog vojnog roka, dakle, u svojoj stranije, pa je dobro ime po meni. Pa je kasnije odrastala, vodio sam je u vrtić u školu, u Domovinskom ratu smo skrbili za njih. Posle toga smo isto očekivali uvijek, na prozoru su stajali da ja dođem sa kolegama kad smo prolazili iz vojske, kad smo prolazili kroz Zagreb. Previše da je vojčica puna života, ponosna, jako čvrsta osoba, kao dijete baš, nikada nije htjela dati na sebi, niti bilo šta, da ne znam tko je i to, bilo je svoje glava, ali bilo je pravedna. Znači, nije nikada dozvolila na sebe, ali nije nikada ni htjela nekom drugom da učiniti na žal. Jedan borac koji je želi i teži, mali čovjek kao osoba može uspjeti samo ako ima snage i strpljenja i volje za sve. Za onoga djeteta je stasala
u toliko dobru osobu i ponosim se sa njom. Tebe se ponosim sa njom. Vukovar 91. Čega se sjećam? Mi smo cijeli rat proveli na Oranicu, zgradi broj 13. S nama su bili branitelji i naš ujak Željko i bili su s nama dečki iz HOS-a. I jedno 10 dana prije nego što će Vukovar past, Jadranko Anić, tote zvani Šnicla, je bio ranjen i on je bio u bolnici, on je preko prijatelja papa poslao nama poruku da nas pokupi, da ode s nama u sklonište, da će Vukovar past. I onda su dečki došli po nas i prebacili su nas u sklonište. Jac je bio s nama iz razloga što je bio ranjen, imao nogu gipsu i bio je s nama u skloništu. I 17. navečer to mi mama pričala da su palili slike i neke dokumente i da su pili kavu i jelili su zadnju cigaretu. I ta Nada koja je bila s nama u skloništu 19. ujutru kad smo napuštali sklonište, ona je upala prstom u Acu i rekla je da je Acu ustaša iz Njemačke. I mi smo se odvojili od Ace, on je krenuo glavnom cestu, mi smo išli preko centra grada i sreli smo se opet kod stare pijace i Acu su skinuli kožnu jaknu majicu. I Acu je rekao da nije ništa kriv i oni su ispalili cijeli rafal. U Acu i Acu je pao nama pred noge. Na ovom mjestu sad gdje ja sjedim, tu su ubili Acu. I to je znači mjesto u Vukovaru gdje ja prolazim svakodnevno i svaki put kad prođem tu da uvijek sjetim Ace i sjetim se tog dana kad su mu uzeli život. Bilo je sve srušeno, bile su ruševine, ovdje je bila jedna srušena kuća i on je rekao, ljudi, ja nisam ništa kriv i oni su spalili cijeli rafal i nama je pao pred noge i bacili su ga tu u srušenu kuću, a mi smo krenuli onda dalje prema Trojanoj pijaci. On je bio moj anđeo čuvar i on se igrao s nama, čuvao nas je. Značio mi puno. I sad čak imam želju nekada da i zagrlim i da popričam s njim i ono, bar da ga vidim na sekundu. Dragi Aco, danas je 11 godina kako te nema. Oni zli, okrutni ljudi ugasili su tvoj mladi život. Da, Aco, prošlo je toliko vremena. Tvoj mladenački osmih još uvijek spava u mom srcu. Ljudi kažu, bila si mala, ne možeš se sjećati ničega. Neka oni samo tako misle. Samo ja znam što mi je u srcu i u duši. U Zagrebu smo proveli 11 godina u progonstvu, ali sam uvijek patila za svojom kućom i povratkom u svoj rodni grad. Ja sam od drugog osnovnog uvijek mami vikala da ja želim otvorit cvjećarnicu. Zašto? Zato što sa cvijećem nisam morala pričati. Mogla sam pokazati svoju emociju jer sam imala dosta trauma u životu. I dosta sam se bojala ljudi prići ljudima i porazgovarati s ljudima i bilo mi se teško otvoriti. I vjerovatno zbog toga preko cvijeća se htjela sebe naći. Prvi put sam otišla iz Hrvatske, to je bio posjet Svetoj zemlji u Izraelu. Muzej Holokaust Yad Vashem je na mene ostavio jako veliki dojam, pogotovo soba sjećanja na žrtvu djece u Holokaustu. I žao mi je što u Hrvatskoj danas nemamo takvo obilježje
je u Hrvatskoj ubijeno preko 400 djece. Today the ghetto knows a different fear, close in its grip. Death wields an icy side. An evil sickness spreads a terror in its wake. The victims of its shadows weep and writhe. Today a father's heartbeat tells his fright, and mothers bend their heads into their hands. Now children choke and die with typhus here. A big tax is taken from their bands. My heart still beats inside my breast, while friends depart for other worlds. Perhaps it's better, who can say, than watching this, die today. No, no, my God, we want to live, not watch our numbers melt away. We want to have a better world. We want to work. We must not die. Nakon 7 godina sam prvi put došla u Borovo naselje, u svoju kuću gdje sam provela svoje djetinjstvo. Oh,
Kaže, vidiš gdje sam, gdje sam godinu dana. No, vidiš. Zašto? Jeli ti si kozu bađu, malo, sad mi pa peti. Ja ću što je ljubavlju u mali. Teško vratiti u Zagreb nakon posjeta Borovo u naselju, u svojoj kući. Čeznula sam da se vratim ponovno kući, da zagrebim svoje prijatelje i uvijek sam maštala o tome da odem na ono mjesto gdje su ubili acu i da me zapalim svijeću. Primit će se 10. obljetnica pada herojskog grada Vukovara i s njom su brojni razgovarali, intervjuji, jer jedan put su je pozvali u jedan trgovački centar i ona je nešto govorila o svom životu, gdje je smještena od 1991. do 2001. I tada sam, eto, slučajno gledao nju na televiziji, to je dakle bilo drugi put, i ona je tom prigodom dobila košaru slatkiša, napolitanki, jednog plišanog medveda, i sad je netko upita, pa dobro, kako se vi osjećate, Željka, evo, prošlo je 10 godina, ona se skoro rasplakala. I rekla je, ja živim u jednoj trošnoj baraci, u Španskom, sa brojnim članovima svoje obitelji, ona je dobila tu košaru, a rekla je upravo na pozornici, hvala vam za ovu košaru, ali ja bi bila najsretnija da se moja obitelj i ja vratimo u moj rodni grad. I ja kad sam to vidio, naravno, pozvao sam svoju suprugu i rekao sam, mi trebamo ovoj djevojci, ovoj obitelji pomoći koliko maksimalno možemo. I eto, hvala Bogu, pripomogli smo da se Željka sa svojom obitelji uselila 22. prosinca 2001. upravo kako je željela. Da se sa svojom obitelji useli u kuću u oči Božića. I to se dogodilo. I zapravo tada sam Željku i njenu cijelu obitelj upoznao prilikom useljenja u tu njezinu kuću na taj svečani dan useljenja. Smo se nakon dugih tih 11 godina vratili kući i mene kao dijete su počele mučiti nepravde koje su se činile prema hrvatskim braniteljima, prema hrvatskim generalima. Bilo mi je strašno kad su naši generali počeli završavati u Hagu, u haškim tamnicama. Bilo mi je teško gledati branitelje koji su dragovoljno otišli braniti svoj dom. I onda se u meni stvorio se neki košmar, počelo se miješati moje djetinjstvo i stvari koje sam prošla u Domovinskom ratu zajedno sa tim ljudima koji su mene branili. I najviše što me bolilo vidjeti suzu oko branitelja. I ja tada kao 16-godišnja djevojka odlučila sam napisati zbirku pjesama Moja rijeka suza, ali sam mislila da ću s tom knjigom uspjet svijetu dokazat da je hrvatski branitelj branio svoj dom, da nije nikoga napao, nego su stali na branik svoje domovine. Šetam ulicama mog grada. Razmišljam o prošlim danima. Izgubljenim životima. Pogled mi padne na plavu rijeku. Lagano u tišini bližim se obali i bijelom križu koji je danas tamo. Za one koji su za dom pali. Stavim pred taj križ patnje i bola.
prekrišim se i kleknem. U tihoj molitvi zahvaljujem onima koji su za dom pali. Hvala što ste bili s nama kada je trebalo. Iako ste danas nažalost zaboravljeni, vi, da baš vi, hrabri ljudi, očevi, dečki. Uvijek ćete biti u mom srcu. Ja i ova plava rijeka u tišini, ovog ranjenog rada, nećemo dopustiti da se zaboravi vas i vašu hrabrost. Malo ono, odrasla i kad sam počela proučavati te neke stvari, Ani Frank i to, bilo mi je zanimljivo kako se povijest ponavlja. Nebitno koja vjera, koja nacija, uopće mi to sad nije bitno. Nego povijest se ponavlja, ratovi su stalno. I sad kad pogledaš svu tu žrtvu i sve te kaose, rušenja, ubijanja, djeca najviše izbaštaju. Jer na djeci ostaje najveći trag. Ostaju posljedice. A djeca su baš ta na kojima ostaje to nešto da izgrade, da bi mogla njihova djeca. Ja ti inače volim ovako, kad sam u društvu, volim biti promatrač. I onak vidiš ono, koji kakvi čovjek i bili smo u Vodicama, bilo nas je jedno 50-ak i to mi je baš ostalo, no. Ja promatram jednog dečka, vidim ja onako zamišljen, odluto je, i odem ja kod njega, ja se prestanem kosak, šta sam? I dečko mi ispriča priču koja je meni ono, ostala šok, kužiš, mislim ti trebaš s tim živjeti. Oni su ti išli u proboj u Bogdanovcima. I brata je pogodio geler i ispalo mu srce. I on je bratovo srce drži 45 minuta na rukama. I meni nije jasno kako neko može reći ludi branite. Kad ti nisi ušao u dušu tog čovjeka da vidiš šta on nosi u sebi. I tako da baš te neke stvari, stvarno poznam jako puno branitelja, imam jako puno prijatelja po cijeloj Hrvatskoj. I kad čuješ tako neke priče, jednostavno osjećaš dužnost napraviti nešto da se tim ljudima pomogne. Psihički, duhovno, ne materijalno. Nego baš duhovno, psihičko. To je, ako to imaš, onda imaš to. Sprema se oluja. Oko mene mrkli mrak. Sve je tako jezivo. Kao da će opet rat. Srce mi počelo kucati brže. Istinu znam. Kome reći? Kome se obratiti kada sve u zaboravili? Što mi vrijede moje suze kad njih nema više? Pokrila ih crnica. Duša Bogu otišla. Sada samo grobovi istinu kazuju. Ona je jedna velika simbolika. I danas, a da ne kažem onda šta je, dakle ta, ne samo ta fotografija, ta djevojčica, jeli, koja je nosila taj kapucić, valjda se ja kapucića ne sjećam, ja se sjećam više njene uplakanog lica. Dakle, simbolika, to je zapravo kroz nju si mogao vidjeti Hrvatsku tada to vrijeme. Bob. Željko Jurić, poznajem 2015. ja mislim, kad je bila prošla Oluja u Kninu, tu smo se upoznali. Supruga generala Fuzula me upoznala tada sa Željkom i prvi trenutak je bio dosta emotivan. Kad sam se s njom upoznao, to je bila najveća radost u životu. Upoznao sam Željku preko Pave Varenke Grujice, negdje tamo 2016. godine, kada smo slavili 25. obljetnicu žrtve grada Vukovara. 91. Skolone sjećanja, njezine oči, njezine suze, to je moj prvi susret sa Željkom. Kad je... vidite, osjetite
shvatite što je domovinski rat. Željku sam upoznao u Vukovaru na večeri paljenja svijeća i molitve za sve poginule Vukovarce, posebno poginule branitelje i žrtve Vukovarske bolnice. Ja sam Vukin Rekli upoznaju 94. godine kad smo bili stacionirani u Novom
selu kao vojska. Ja sam tam dolazio kupat se, ja je pokojim tipi na ručkove, mislim, tamo je bilo da došli da očekaju. Tako sam upoznao Luku. Pošto Luka tam bio ranjen, meni trebao jedno liječnički pregled u Zagrebu i mi smo išli za Zagreb i poveli smo Luku sa sobom, tako da smo, to je bio prvi susret Luke Željke. Uvijek je Luka govorio da će on Željku odati kod sebe, da će on skrbiti o Željku i tako da duše Željka je tad bila jako mala djevojčica, međutim to je vremenom išlo tako s onim tijekom nekog života, Željka je odrastala, Luka je nam čekao i tako da se na kraju manifestirao u tom braku i Maji, ne ja danas vidim, to je jedan po meni sretan brak, napreduje, ima i to lijepo dijete. Nemam tu šta se kaže, to je sva jedna primjer, jedne skladne obite i sretne djetinjstva što tiče Maje. Pa i mi recimo Željke Luke. Znači uvijek su bili nekako, bez obzira na neke razlike u tim godinama, to ne smenu, ali uvijek su davali dojam jedne sretne i situirane obitelji. Ja sam rekao njenoj majke da mi da da je posvojim. Ona je rekla da ne može. Ja sam rekao, ako ne može tako, ja sam rekao, bit će moja Božja. Božja. I eto, to se ostvarilo, eto. Hvala Bogu, eto, živimo 11 godina u braku. Godine ne igraju ulogu nikako. Hvala Bogu, slažemo se. Mislim da je Maja moj najveći uspjeh, jer ja sad kad gledam svoju Maju kako je odrasla, drago mi je što je to dijete veselo, što je to dijete puno života, što je to dijete stalno nasmijeno. Znači, dijete ima djetinjstvo onako puno plućima, što bi se rekao. Baš uživa u svom djetinjstvu. Nema brige, nema strah, hoće pas granata, nema strah. Gdje je ujak, gdje je baka, gdje je brat. Znači, ima tu neku sigurnost i sretno djetinjstvo. Znači, samo sreća, sreća i sreća. I to je, i mislim da sam s tim postigla ono što sam uvijek sanjala u životu. Ona koja je preživjela danas, kao i Hrvatska koja je preživjela i stvorena Hrvatska, danas vidiš Željku, ponosnu mamu koja ima svoju kćericu, koja je obiteljski čovjek. Također kao što vidiš danas preživjeli u Hrvatsku. Tako kroz Željku možeš točno opisati vrijeme od 1991. godine pa sve do dana današnjega. Evo ima jedna slika koja se sad sjeti ovoga momenta, dakle to je obilježavanje 4. brigade, nedavno smo imali u kazalištu Splitu zajedno svečano obilježavanje, ona je bila gost također. I u jednom momentu vidiš Željku kako izlazi na binu, ali ne nosi ona kaputić, ona vodi svoju ćer na ruku. A njena ćer nosi kaputić. I to je poruka. To je zapravo kroz nju možeš točno pogledati cijelu Hrvatsku od 1991. godine na ovo. Ona je bila što je bila, danas je mama, danas je supruga i to je jedna strašna simbolika, jedna emocija prevelika, nešto što svakoga čovjeka treba zainteresirati u najmanju ruku. Željkina uloga je da nas na neki način iz generacije u generaciju podsjeti da je nekad 1991. to bilo uistinu stvarno, da su bili protjerani, da su propatili i da je ta njihova patnja uistinu temelj naše države. Ja sam ponosan na tu Željku, jer ona je stvarno simbol Domovinskog rata. Ne samo Domovinskog rata, ona je simbol sve djece koja su prošli ratni križ u Hrvatskom Domovinskom ratu. Ona je dijete Europi pokazala šta je tuga za domovinom i šta je to znači agresor koji je napao. Ona je bila tako mala, a već je osjetila u sebi. Kroz njezin život dokazala je da se ostale slike i uspomene Domovinskog rata kao pravom junaku, ne kao djevojčici, nego kao odrasloj osobi. Ona je puna ljubavi, a posebno prema hrvatskim braniteljima, prema hrvatskoj policiji, hrvatskim veteranima, svi koji su stvarali ovu nezavisnu državu Hrvatsku. Ona je veliki prijatelj svih tih ljudi i nosi ih sve u srcu i ljubavi. Ona posjećuje sve svoje prijatelje cijelom Hrvatskom.
Ona prikazuje svoje knjige od ljubavi. Njezina knjiga, svaka napisana, svaka roman, štivo je velika uspona za nas Hrvate. I posebno smo ponosni na nju, što još ima u ponosti srca hodati Hrvatskom sa ljubavi. Posebno je dojmio bio naš nedavni susret u Hrvatskom narodnom kazalištu u Splitu povodom obilježavanja 30. obljenice ustrojavanja 4. gardijske brigade, kada je Željka izišla na scenu Hrvatskog narodnog kazališta zajedno sa svojom čerkicom Majom u trenutku dok je klapa Hrvatske ratne mornarice izvodila pjesmu Na divetinu ravnicu, i onda je, evo, ona nosila taj svoj plavi kaputić, a njena čerka je svakom od nas u klapi poklonila ružu. To je zaista bilo onako bilo dirljivo, emocionalno. Sve nas je tako posebno, evo, ljude koji su bili u publici, u kazalištu, naravno, kao ona pred malim ekranima. Da nas nisu ti četnici volili, nego da smo volili mrži. Ona je vodila neko za ruku i ona je plakala. Ona je vidjela tu strahotu. Ona se nije radovala tom tenku i tom vojniku srpskom. Ona je plakala. Znači, već je vidjela da nešto nije uredi, da je to mržnja. Da su to ti neprijatelji koji našu domovinu hoće uništiti Hrvatsku i Vukovar. Sve kolone sjećanja u Vukovaru, šabini, sve su emotivne, sve su bolne, sve su... Sada bude ta sjećanja, ali kolona u Vukovaru, kolona sjećanja u društvu Željke Jurić Mitrović ili svjedočenja, to je nešto bilo pre emotivno, pre divljivo, i to se nikad ne zaboravlja u životu. Pošto sam bio branitelj, palo mi je na pamet, ta slika bi mi više bila povod da još više idem braniti domovnu. Za takve djece koji su možda, ja sam pretpostavio da je izgubila nekoga iz svoga i sve tako, ostala mi u sjećanju kao uplakana. I upitao sam se kao branitelj koliko djece plače sa tim takve suze. O te suze, to nisu suze bile radosnice, to su suze bile njene koje je znala šta će se dogoditi kad izađu iz svoga Vukovara? Što će se dogoditi kada odu u tuđe gradove, u tuđe općine? Znači, njeni susjedi koji su prije s njome bili bliski, prijatelji, rođaci, paliti, razarati, pljačkati to njeno mjesto, to njeni grad i to grad od žitelja cijeloga Vukovara. Željka bi trebala značiti za Hrvatsku da je ona heroina, a heroine su osobe koje su prošle te strahote, koje su prošle ta razaranja, mučenja, ubijanja, koja je kao dijete to doživjela. Mi kao odrasli smo na svoj način doživljavali, a ona je kao dijete od 10-11 godina to u svojoj glavi je zamišljala što se to dešava prije moji prijatelji, rodbina, ubijaju, pale, zašto oni pale, zašto oni to ruše, zašto njima Hrvatska ne znači ništa, zašto oni moraju uništavati ljudski trud, ljudsku snagu koja je uložila u sam taj kameni stup, tu kamenu kuću koju su gradili ljudi, to ona bi trebala biti ikona. Željka uvijek spremna pomoći na bilo koji način da je priča o Domovinskom ratu, da je priča o nekakvoj temi koja je poveznica Domovinskog rata i svih ljudi koji su prošli kao civili, kao što je i ona prošla. Dolazi najgore razdoblje u godini. U meni je nemir. Ja se nisam opet hvatao. Bliži se obljetnica pada. Zatvaram se u svojoj sobi i plaćem. Sjedim u kutu. Očekujem zvuk granate.
aviona. Kao da je opet rat. Ne želim napustiti dom, otići u nepoznato. Strepim. Na trenutak me obuzeo sam. Opet sam u koloni. Hodamo. Hladno je. Ježim se na ovom njihovom muziku. Odvajam ljude. Žene plaću. Ne mogu dalje. Tražim sigurnu luku. Počela sam vrištati, onda sam skočila. A ja sam to sanjala. Rata nema. To su samo uspomene na duge ratne dane koje me muče. Ne mogu zaboraviti. Ja poludim kad mi neko kaže ja mrzim ovoga. Ja ga mrzim. Ja se pitam kakva bi ja osoba bila. Kakva bi bila majka, kakva bi bila žena, kakva bi bila prijateljica da nekog mrzim. Jer Hrvat kad je branio svoju domovinu, sad kad se vratim u te rane 90. Svaki branitelj ima krunicu oko vrata. I mislim da je vjera i Bog baš učinila to da mi dobijemo svoju domovinu. I ne mogu si dozvoliti da me obuzme mržnja, jer kako bi ja mom djetetu danas pokazala ljubav prema domovini, ljubav prema Bogu, ljubav prema branitelju, ljubav prema bilo kojem drugom čovjeku. Oni nama jesu činili zlo, ali da im nisam oprostila, ja mislim da se ne bi mogla vratiti u Vukovar. A ja bez Vukovara sebe ne vidim. Vukovar je dio mene. Ja Vukovar živim, ja Vukovar dišim, ja Vukovar sam. Bilo mi je drago da je ona 2019. godine ostvarila svoju želju, a to je bila njezina želja da postane član Torcide. I tako su sasvim slučajno ona to meni na jednoj kavi rekla, kao ono da bi voljela učlaniti se u Torcide, da ne znam kako da je to sad nekako, malo je možda i stram ili ne znam šta će ona sad, kako će ona to ostvariti, kome se javiti. A evo, ja sam preko mladih i posebno sam bio na župi Ujanke, pa tamo je Torcide dosta jaka, preko tih nekih svojih prijatelja sam doznao kome se trebamo javiti, kad smo ih zvali, oni su rekli kako da ne, vrlo rado njima je to da kaže, da pa će bila čast da ona postane članicom Torcide. I onda smo dogovorili u ljetu 2019. jedan susret Torcide i Željke u Vukovarskoj ulici, upravo gore kod murala gdje je njezina slika. I eto, tu smo se malo podružili, poslikali i ona se učlanila u Torcidu i tako je to drago i njoj, a drago je i Torcidi što su se to upoznali i što je ona postala članicom Torcide. Želja mi je od djetinjstva biti dio te Torcide, jer Torcida ima nešto ono posebno, ima taj, što bi meni rekli, taj dalmatinski dišpet. I kad se nešto događa, oni se svi skupi, idu sa srcem, idu sa voljom, idu sa ljubavom. I sviđa mi se što pokazuju jake emocije prema Hrvatskoj i jako veliki pijetet pokazuju prema žrtvi Vukovara i prema gradu Vukovara. To mi je ono fascinantno što mene ispunjava kao osoba. Kad pogledam u Torcidu, onda vidim da Hrvatska diše, da Hrvatska živi, da Hrvatska može. Vukovar je danas prekrasan grad, ali se još osjećaju rane iz te 90. godine i po mom mišljenju je problem što žive i dalje žrtve agresije. Ja često znam utiče baš ovako kako smo mi danas u ravnicu i slušaš tu njenu tišinu, ali se čuje i taj njen krik, ta bol. I mislim da će to još jako dugo trajati. Željela bih ostvariti muzej stradanja djece u Domovinskom ratu. Ono će se zvati Plavi kaputić. Želim da to bude ovdje u Berku, u kući gdje su srbijanski agresori mučili i ubijali Hrvate. Želim da kao i u Jad Vašemu u Izraelu ovdje dolaze ljudi koji će se podsjetiti na ono zlo koje smo kao narod prošli da bi se ostvarila neovisna Hrvatska. Napravit će sve da se taj muzej što prije otvori i znam da će mnogi Hrvate u tome pomoći.
Igračke mog djetinjstva. Često mi pitaju zašto sam ozbiljna, na to se pitanje samo osmijehnem. Jer kada bih im to pokušala objasniti, ne bi shvatili. To mi se dogodilo par puta sa stručnim osobama. Išla sam tražiti nekoga da me shvati, ali uzal. Ne shvaćaju moja razmišljenja, moje probleme. Uvijek mi isto ponavljaju, zaboravi rat, to je bilo davno. Ali kako zaboraviti rat, kada su to moje djetinjstvo, moji prijatelji? Moje mi je grad ostao sjećanje samo kao ruševina. Jer se ne sjećam kakav je bio dok nije bio razoren, bila sam mala. Moje igračke su bili gelari, čahove, nisam imala medu ili zemlju. Nisam za lakunju slušala bajke, ja sam slušala granate. Ovdje će ti biti mjesto gdje kad se prođe kroz cijeli taj muzej, bit će mjesto utisak. Ovo je sad prostorija, ovu prostoriju bi posvetila braniteljima koji su bili sa mnom za vrijeme okupacije Vukovara i to bi onda bila soba za njih, znači njihove fotografije, neki predmeti i to. Ja sam dijete igrom slučaja uhvaćena na Veleprometu i koje je plakalo, koje je bilo upašeno, kojim su ubili Anđela Čuvara pred očima. Ima djece koja su ranjena, koja su ostala bez dijela tijela, ima djece koja su ubijena, ima djece koja su ostala bez oba roditelja. I mislim da svako dijete na ovom svijetu zavrjeđuje prije svega ljubav, mir i poštovanje. A mislim da su djeca Vukovara i tekako to zaslužilo. Ideja je izvanredna, baš smo o tome pričali gore. I gledamo da je mi na neki način pomognemo na bilo koji način koji ona i izrazi, jer to, taj muzej ne postoji, ali treba postojati. Jer u tom muzeju će vjerovatno će se ljudi koji budu dolazili sa svih strana, i mi domaći i ovi strani, gledati što se to dešavalo za vrijeme agresije na Hrvatsku i za vrijeme Vukovara. Tu smo da je pomognemo. Neophodno je, ja apelujem s ovim putem, kogo bude mogao, neka pomogne u bilo kojem obliku da se da zaživi taj muzej. Mislim da je to odlična ideja njezina i treba je to ispuniti. To će biti svima nama, naše djeci, potomcima svima, da se vidi nešto što je bilo i ta djeca da ostane jedna povijest za tu djecu stradale Domovinskog rata. Pa to bi trebalo već početi, sve što je trebalo biti gotovo. Pa mi branite i udruge, mi ćemo svi pomoći realizirati. Neka malo država pomogne, pa mora se ostaviti. Pa u Berku je bila najveća klaonica hrvatskih zarobljenika. U njezinoj kući gdje ona danas živi, tamo je bila podrum gdje su bacali naše Hrvate, mučili, ubijali, stavili gdje su ih tukli, ona mišlja. Ja nerado gledam tu kuku, ja kad dođem vamo, ja jednostavno ne prilazim tu kuku i ovdje i zazima neke emocije u čovjeku, jer ja sam se stežao bilo, ne znam šta bih više izjasnio. Neka slika mi se javlja toga svega. Znači, povučen iskustvima sebe osobno i ljudi, moji prijatelji suboraca, ono se stvara slika kako je njima bilo u tom momentu, kad su tu bili vezani, kad su se oni jednostavno življavali tim ljudima, tim zarobljenicima. Od njeznog muža, mama je ranjena od kapetana ovog četnika Šljivača, na onim pištoljom pogodili u trubuh kad su došli u Berak. A to Hrvatska danas ne govori, tu je istinu. A danas oni ne želi nas suditi i mučiti. Pa Željka je taj svjedok istina života smrti Hrvata u Vukovaru i okolici Vukovara. Zamislite njenu priču i slikuje samo njene. Da se uvede učbenike hrvatske povijesti, novije hrvatske povijesti, da kroz Željku može mladi čovjek iščitati tu emociju koja je najbitnija za stvaranje hrvatske države. I ja vjerujem da bi naša djeca još jače, još upečatljivije osjetila taj moment, taj trenutak i ulogu samu onog vremena i čovjeka kroz nju koji je okarakterizirao cijelo to, dakle, vrijeme Željka. Ne ona kao ona, ona je danas mama, a svoj čovjek koji živi svoj život.
ali život njen preslikati i prebaciti kroz nekakve slike, kroz školu gdje se može ispričati i gdje se može doprinijeti puno u njegovanju svoje nadalje inspirati. Svake noći za te Boga molim, bivaju oči kada rodi drači. Kroci okama te volim. Volim Hrvatsku, no nisam ponosna. Iako imam stotine primjedbi i želja kako učiniti bolje. Osim moje obitelji i branitelja, moja Hrvatska mi sve.
hvala zboru osnovne glazbene škole pri osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića Đakovo i njihove voditeljici Marijani Matijević. Molim se samo da je a s nama je ovdje na pozornici i sama Željka Jurić-Mitrović i evo obratit ćemo se s nekoliko riječi. Evo, 31 godina za nekog to zvuči puno, a za nekog je to jako malo. To je jako kratka povijest, svježa povijest Hrvatske stvaranja jedne malene zemlje koja je puno propatila. Evo, ja sam sada odrasla osoba, žena, majka. Puno istražujem o Domovinskom ratu, puno ispitujem branitelje da mi ispričaju svoje priče koje su prošli po bojištima, koje su prošli po logorima. I nekad se pitam kako ti ljudi funkcioniraju, kako ti ljudi hodaju. Jel to su ljudi koji su za Hrvatsku išli srca, išli sa vjerom u Boga, a danas su bačeni na margine. Često razmišljam o majkama koje od 31 godinu traže kosti svojih sinova. Još ih nisu našli. Mnoge majke su umrli, mnoge očevi su umrli. Evo, nedavno sam čitala članak gdje je majka bježala pod granatama i držala je svoje dijete u 3 mjeseca u rukama. Geler je pogodio to dijete i umre majci u rukama. Pitam se da li se neko pitao kako je danas to majci. Moja žena napravi taj muzej, ne zbog mene, nego zbog te djece, zbog ljudi koji su bili i koji su zaslužili. A najviše me smeta kad dođe neka frka u Hrvatsku, onda se svi kunu u Hrvatsku, svi se kunu u hrvatske branitelje, svi se kunu u majke tih branitelja. A kad im treba pomoć, nema nikog. I mnogi mi kažu da živim za svoj ideal. Je, Željka može živi za svoj ideal. Ali to su jedini ljudi koji su došli ko Željke, koji su je pružili ruku i koliko puta Željka htjela odustati. A oni su bili sa mnom i danas su sa mnom, jer su oni sa Željke brisali suze i vraćali osmijeh. Dragi prijatelji, ja ću vas sad pozdravljam sve od srca, nemojte se naljutiti ako nekog zaboravim, nisam baš neki govornik koji presjed, Marijan. Zahvaljujem svoj prekrasnoj djeci, jer oni su naša budućnost. Njima trebamo pokazati slovo i zajedništvo da bi išli dalje. I jedna ptičica mi je šapnula da su ovdje dečki iz Bojsa. Evo, dečke od srca vas pozdravljam, glavi moji i veliko. Jednom od srca i na kraju se zahvaljujem gradonačelniku grada Đakova i veteranima 3. gardijske brigade. Eto, hvala još jednom svima od srca. Dragi Đakovčani, nemojte zamjeriti na ovom istupu, ali ja Željku cijeli život volim, poznajem, odlazim u Vukovar, živim za Vukovar i za našu Hrvatsku. I ovo sve što Željka kaže, mene užasno boli i strašno mi je teško što se to tako događa. Usput, dok sam išla u kino, naišla sam u Špari, kupila sam ovu sitnicu, ali na njoj piše merci, a to je riječ hvala. I zato, Željka moja duša, najveća na ovom svijetu, hvala ti za sve što činiš i što si učinila. I molim sve nas koji smo prisutni, koji smo živi, koji smo u toj Hrvatskoj, da ju stvarno gradimo, da bude bolja i da se uvijek sjećamo te silne djece, preko 400 djece. Sjetite se tamo u Slavonskom Brodu koliko je djece nastradale. Niko o tome ne govori, ne misli, dozvolimo u Saboru gradonačelniče da nam drže predavanje, oni koji su nas napadali. Nemojte to više. Thank you.
Evo, malo smo imali i nenadane govornike. Hvala vam što ste večeras bili s nama. Svakako podržite Željkin san o stvaranju ovoga muzeja. Malo smo prerano podigli platu, no niste vidjeli podatke, ali vjerujem da ćete u medijima naći podatke gdje možete uplatiti svoje donacije. Pa evo, koliko ko može, uplatite da taj san o muzeju postane i stvarnost. Hvala vam još jednom na dolasku i do neke druge prilike. Lijep vam pozdrav.